2006. godine najpoznatiji Zadranin bio je pobjednik Big Brother kuće Daniel Zvancuni. Tada je zbog 99 dana provedenih zatvoren u najpoznatiji reality show kući osvojio milijunsku novčanu nagradu, koju je kasnije uložio u nešto pametno, stambeno pitanje. 7 godina nakon, bi se moglo zvati, nakon, nije nakon Tibeta, nego nakon Big Brothera. To je dobro, nakon Tibeta. Što je ostalo od toga? Brad Pitt. A ostaje Brad Pitt i ekipa. Ništa nije ostalo, dobar život i ono. Sjećaš li se ti uopće toga? Pa siti se neki put, ovako pogledamo snimke i to, ali nije baš nešto da me, eli, vuče nazad. Da. Sad je drugi dio života, drugi period, jel? Da, reci mi što radiš inače. Inače ti radim po cijeli dan, malo na radio, malo na... Usput me, to mi je honorano, to volim, to obožavam. Malo, ti si u medijima. Pa uvijek, zašto ne? Malo ti radim svoj posao, malo oko brodova i tako, uvijek što nešto. Što radiš oko brodova? Pa, što se radi oko brodova? Popravljaš brodove, jel? A, ne, ono, namo reći... Nešto, čišćenje i tako to, jel? Slobodno vrijeme, izlazci, imaš li vremena za to? Pa izlazim, ali mislim da sam sam malo i ne mogu reći star, mlad sam uvijek, mlad si uvijek, jel? Ponašam se tako, ali osjećam se tako, ali ovoga, kako bih rekao, čuješ, period je moj životu da ja ne mogu sada stalno izlazim vanka, možeš tu i tamo, jedan put mjesečno. Koji ste danas ciljevi? Što ti je ono? Moji danas su ciljevi ići naprijed. Trenutno sam malo zaglibio što se tiče faksa. Malo sam, jesam, završio sam, ima godinu i pol dana, nisam diplomirao, to je moja greška, ali nema veze. Da. Jedan put grišiš, pa drugi put popraviš, pa dobiješ jedinicu iz matematike, pa dobiješ dva. Tako, to ide, ali malo sa mojih godina trebalo bi to malo ozbiljnije svačati. Ali masu stvari ti se dogodi u životu koje neciljeno ti se dogode, jel? I jednostavno malo ti se promijeni neki spektar u životu i kreneš da. Malo, jel? Doli, gori, kao ribaranje. Evo, bio si milijunaš, sad si običan čovjek. Koliko te taj novac može promijeniti? A mislim, novac, ajmo reći novac da te promijeni. Ne promijenite, nego ti malo... Da, neki osnovac, neki korak naprijed. Ono. Ima li taj novac moć? Jesi se osjećao nešto posebno? Pa ima moć. Kupiš nešto vrijedno u životu. Kupiš, na primjer, stan kao što sam ja kupio stan. Pa mu reći neku egzistencijalnost. Kupiš sebi. Da. Život ti ide dalje. Znači, neka promjena. Dobro dođe, vam reći, noga u stražnicu. Bi li volio imati cijeli život para? Pa volio bi imati za svoju sigurnost. Dobro imati para za sigurnost u životu, za živjeti, jel, općenito. Pisalo novina da si dobije 1,3 miliona. Je se dobije cijeli iznos ili se plaća PDV na to? A nije se plaća PDV prije par godina. Ima sad, ja mislim, dvije, ja mislim, čak ili tri godine da se plaća PDV. Ja ne trenka si osvoja lovu. E, si znaš što ćeš napraviti s tojim novcem? Ma, razmišljao sam, ne znam, ajmo reći bukvalno, kupi stan i skrasi se, malo ići dalje i on, bez veze. Ne razmišljaš općenito nikad o novcima koje dobiješ, što ćeš, kako ćeš, nego trebaš stati na noge, trebaš stati na loptu i vidjeti kako naprijed i što učiniti sa novcima. Inače, kad ljudi dobiju abnormalne svote, mislim da to nije potrebno. Mislim da je danas dosta čovjeku da ima neki stančić ili kuću, svoju obitelj, Bože moj, ne znam, kreni naprijed i raditi nešto. Nikad ne stajati doma. To je katastrofa. U koliko koraka očistiš ribu? Pa čuješ, ja ti nisam baš profesionalac oko ribe, ali sve živo kuvam. Naučio sam za njih 2-3 godine, gotovo kad sam živim, sve živo kuvam. Malo riba za petlja, ovo ono, ali ne mogu skuvati kao par mojih prijatelja, što su možda čak i mlađi od mene. Ako riba se treba posvetiti, treba je dati pažnju. Jel piješ? Pa volim popiti. Zašto ne? Volim popiti čašu, dvije pive, vina. Zašto ne? Poslije ručka, maka kad izađem. Pa mogu biti na vodi. Ovisi kakvom je tempo, kakav mi je dan. A jesi izbirljiv jer sve jedeš ili vadiš ono ispijen? Ja jedem osim tripica. Ajme tripice kad se kuvaje, to mi je ono katastrofa. A ne znam. Samo ali... što znaš od čega su.
Pa ne znam, tripica se mi, ne znam, nije mi baš ono. Ali ako moram jesti, ako je na prtovaru, poješ ih na silu, ali inače sve jedan, sve, ne bira. Uf, obožavam. A knjiga ili film? Pa čuješ, nikad ti nisam knjige volio do prije, vamo reći, 7-8 mjeseci, počeo sam čitat. Dobar film isto volim. Dobar film, dobro glumca, dobru radnju. Ne volim glupe filmove, mislim, ružno reći glupi film, nije film napravljen bez veze, ono, ali ima ono, filmova da nisu mi baš nesidno, ali volim dobru komediju, volim dobru akciju, volim dobar horor, thriller volim dobar pogledat. A reci mi, crnka ili plava? Pa jedno i drugo. Pa simpa mi, jedno i drugo. Volim crnke, volim plave, plavke. Što mora ima žena da bi tebe osvojila cunu? Feeling. Ugodno popodnevno druženje u Luna Parku završili smo s još jednim besplatnim džirom po kući strave, kako bi se barem na trenutak malo prepali. Jer s Danielom je druženje toliko veselo da su nas obrazi od smijeha zaboljali.